Zahvaljujem poštovana pravobraniteljice. Evo, 2022. godine negdje zagovarate ovu četvrtu poziciju zamjenice u vašem uredu i naravno mi kao klub ćemo to svakako pozdraviti, ali bi također kao klub u stvari vidimo da ima i dalje prostora za jačanje vaše institucije. Prvenstveno mislim u smislu financija i kapaciteta. Mislimo da je vaš proračun dosta ograničen s obzirom na nadležnosti koje imate, pa bi me zanimalo ako evo parlament danas, odnosno u petak idući izglasa proširenje na 4 zamjenice, što bi bili sljedeći prioriteti iz vaše perspektive koji bi trebali ojačati, kako bi se ojačao vaš ured? Izvolite odgovor. Hvala vam. Ja ću vam reći da zapravo mi uspijevamo jako puno sa novcima za koje se ja, s obzirom na to da se bavim i siromaštvom i time kako žive ljudi u Hrvatskoj, uvijek malo libim isticati ova proračunska pitanja da li nam treba dodatno sredstava, ali recimo komparirajući proračun Ureda pučke pravobraniteljice sa nama srodnim institucijama u državama članicama Europske unije, u državama regije, u državama članicama Vijeća Europe, vrlo često vidimo da mnoge nama srodne multimandatne institucije koje imaju manje mandata od nas imaju 2, 3, 5 pa i do 7 puta veći proračun. Mi uspijevamo zapravo sa malim resursima raditi puno i na tome u prvom redu zahvaljujem svim djelatnicima i djelatnicima institucije, savjetnicima i savjetnicima i postojećim zamjenicama i zamjeniku. Da li bi mogli imati još ljudi? Apsolutno da. Hvala vam. Kolegice